Poštovani gledatelji, dobar vam dan. Pratite Velike jude u kojima smo danas posjetili splitsku udrugu Mentor. Prije razgovora slijedi uvodni prilog. U splitskoj udruzi Mentor u tijeku je održavanje radionica za roditelje u sklopu projekta Iskra Plus. Projekt je usmjeren ka jačanju roditeljskih kompetencija i namijenjen je svim roditeljima kojima je potrebna podrška u ispunjavanju svoje roditeljske uloge. Projekt je financiran od strane Ministarstva za demografiju, obitelj, mlade i socijalnu politiku, a provodi se u partnerstvu sa Centrom za socijalnu skrb Split. Uloga roditelja danas je zahtjevnija nego ikad, a roditeljske kompetencije više nego ikad. Kada ranije stavljene su pred izazove koje donosi suvremeni način života i pojavnosti u našem društvu prema kojima se još nismo odredili, upravo iz rastuće potrebe roditelja da se konzultiraju sa stručnjacima ili pak da jednostavno podijele svoja iskustva, u Splitu je prije 8 godina osnovana udruga Mentor. Baš kao što joj samo ime kaže, njezin je cilj biti potpora roditeljima na njihovom roditeljskom putu. Suvremena tehnologija, društvene mreže, sigurnost djece, česte su teme o kojima se govori, ali unatoč visokoj tematiziranosti roditelji se često osjećaju zbunjeno. Iz frustracije i nezadovoljstva u komunikaciji lako se otkliže u otuđenost koja je plodno tlo za razvijanje različitih rizičnih ponašanja, poput primjerice ovisnosti. Iz tog je razloga iznimno važno, poručuju iz ove udruge, da djeca i roditelji imaju zdravu, otvorenu, dvosmjernu komunikaciju koju se jedan drugog uvažava. Kako ispravno komunicirati s djetetom, kako se postaviti u situaciju u kojoj vas vaše dijete ne sluša, kako riješiti sukobe i kako snažiti roditeljske kompetencije, samo je dio programa Iskra i Iskra Plus koje ova udruga provodi. Radionice i edukacija za roditelje upravo su u tijeku, pa se svi zainteresirani mogu pridružiti, a vrata udruge su otvorena i za sva pitanja. Udruga Mentor nudi mogućnost psihološkog savjetovanja putem interneta, a više informacije o tome može se doznati na internetskim stranicama grupe. Kao što sam i najavila, s nama je danas Jasna Vejić, voditeljica ureda udruge Mentor. Jasna, dobar vam dan, dobrodošli u Velike jude. Dobar dan. U opisu udruge Mentor stoji da ste vi zapravo udruga za unapređivanje skrbi za fizičko i mentalno zdravlje građana, kao i za prevenciju različitih vrsta, odnosno svih oblika rizičnih ponašanja. Što po time točno podrazumijevate? Po time podrazumijevamo uključivanje djece, mladih roditelja, ali i stručnjaka iz pomažućih profesija u projekte naše udruge koji su usko vezani uz ove teme. Najčešće se naši projekti zapravo bave upravo prevencijom rizičnih ponašanja, od znači prevencije upotrebe različitih sredstava koje izazivaju ovisnosti, prevencije spolno rizičnih ponašanja i sl. Projekti koje mi provodimo sadržavaju različite oblike edukacije, to se znači odnosi i na neformalnu i na formalnu edukaciju, što znači da naši korisnici zapravo svo znanje koje mi pružamo stječu kroz različite radionice, predavanja, nekakve okrugle stolove, seminare, vježbe, grupnu podršku, savjetovanja i sl. O programima edukacije ćemo nešto kasnije, zapravo vrlo brzo. Kada je točno udruga osnovana? Je li to bio zapravo i motiv osnivanja udruge? Jer ste primijetili, dakle, to sve više zapravo tog rizičnog ponašanja među mladima. Da, udruga je osnovana 2008. godine kada je tim stručnjaka primijetio da zapravo postoji jedan nedostatak izvan institucionalnih programa izobrazbe na ove teme. Znači, postoji potreba da djeca uz to što pohađaju redovnu školu zapravo iz drugih izvora saznaju o nekim sadržajima koja im nisu prezentirana dovoljno ili primaju jedan velik broj možda i netočnih informacija od strane svih drugih izvora, znači od medija, od interneta i sl. Znači, primijetili smo potrebu da ih se uključi u jedan stručni, ali izvan institucionalni program.
Mislim da je ta izvan institucionalna podrška veoma važna, jer zapravo djeca u školi čuju, slušaju, dobiju određene informacije, ali to nije zapravo u dovoljnoj mjeri. Slažete li se s time da zapravo škole na neki način štekaju u tom dijelu? Pa zasigurno da postoji jedan nedostatak informacija o određenim temama. Ono što mi zapravo nastojimo kroz naše projekte postići je da potičemo primjenu svog tog stečenog znanja u praksi. Znači, sve ono što radimo kroz radionice s djecom, zapravo nastojimo izgraditi njihovu osobnost na način da se izgradi njihovo samopouzdanje i samosvijest, da sve ono znanje koje steknu zapravo ugrađuju u nekakvu svoju buduću ličnost. Rekli ste da je udruga Mentor osnovana 2008. godine, dakle to je sad već prije punih 8 godina. Koliko ste tih 8 godina zadovoljni zapravo sa prepoznatljivošću? Rekli ste mi u ranijem neformalnom razgovoru da surađujete sa nizom škola, zapravo ovih javnih ustanova. Pa svakako može bolje. Udruga je provela niz projekata koji su ostvarili sve ciljeve udruge i koji su postigli jako dobre rezultate, ali i dalje ne postoji dovoljna prepoznatljivost udruge u javnosti. Često se susrećemo sa situacijama da roditelji kada se prijavljuju zapravo trebaju neke dodatne informacije o udruzi. Tako da nekakva promocija udruge je nešto na čemu svakako moramo sve više i više raditi. I ova emisija je zapravo jedan od tih načina. Možete nam reći nešto zapravo o konkretnim programima za djecu i mlade koje provodite? Na koji to način poboljšavate kvalitetu njihovog življenja? Što je zapravo stoji u opisu udruge? Ne provodimo projekte za djecu i mlade. Sve ovisi o tome u kojoj godini se koji projekte zapravo dobiju financiranje. Prije smo provodili nekoliko projekata. Primjerice, projekt o alkoholu Imaju pravo znati, koji je bio namijenjen djeci i mladima s ciljem prevencije ovisnosti o alkoholu, odnosno prevencije zloupotrebe alkohola, gdje su djeca učila kroz edukativne radionice zapravo o uzrocima i posljedicama konzumacije alkohola. Također smo provodili projekt EVO, odnosno edukacija za voditelja mladih, koji su također sudjelovali mladi ljudi i glavna tema je opet bila zapravo prevencija nekih rizičnih ponašanja. Još jedan projekt je bio Želim, znam, mogu, koji je imao za cilj poboljšavanje nekakvih kompetencija mladih s ciljem osvještavanja njihovih potreba tijekom školske dobi, pomaganja u učenju, zapravo snalaženja u nekakvim izazovima koje im svakodnevno život predstavlja. Kakve su bile njihove reakcije na sve te programe? Možete li sažeti njihove dojmove? Imate li taj nekakav feedback s njihove strane? Da. Znači, svaki projekt sadrži jedan dio evaluacije zapravo koje mi nastojimo dobiti reakciju mladih i upravo njihov feedback o svemu što su prošli tijekom našeg projekta. I sve ono što smo dobijali od mladih je vrlo pozitivno. Oni su jako zadovoljni što postoji jedan takav način edukacije koji je neformalan, u kojem se oni mogu izraziti, u kojem u svojoj grupi vršnjaka zapravo mogu naučiti nešto, mogu podijeliti svoja iskustva i pritom steći nekakve vrijedne vještine i kompetencije. Tako da uglavnom su svi jako zadovoljni i željeli bi opet sudjelovati na nečemu sličnom i uključiti se u daljnje projekte. Kad to nekako slušam sa strane, onda mi se čini da je možda najpozitivniji dio cijele te priče to što su onda upravo djeca aktivno uključena u te programe na način da se sami mogu izraziti, reći svoje mišljenje, jer čini mi se da često mi odrasli kad govorimo o opasnostima bilo koje vrste za djecu, nekako sami govorimo o tome, a njihovo mišljenje uopće ne uvažavamo. Mislite li da je to zapravo dobar dio ove priče? Pa svakako da je, jer kroz te projekte zapravo dolazi do osluškivanja potreba djece i mladih. I njihovog stava i mišljenja, da vidimo uopće kako oni dišu po tom pitanju. Tako je. Znam da ste trenutno uključeni zapravo u programe u kojima radite s roditeljima. Mm-hmm. Kako to izgleda? Pa trenutno provodimo dva projekta. Ja bih vam ukratko sad rekla otprilike o čemu se tu radi. Jedan projekt se naziva Iskra i on se provodi od samih početaka, od osnutka udruge. I on se provodi u suradnji sa osnovnim školama.
Ove godine se provodi u dvije osnovne škole u Makarskoj, jednoj osnovnoj školi u Splitu i financiranje od strane Ministarstva za demografiju, obitelj, mlade i socijalnu politiku. Roditelji koji se žele uključiti će biti obavješteni od strane razrednika svoje djece. Taj projekt je namijenjen roditeljima djece koja su u završnim razredima osnovne škole. Znači, nalaze se u jednom periodu kada donose nekakve prve važnije odluke o svojoj budućnosti i kada u isto vrijeme se taj period poklapa zapravo sa ranom adolescencijom, kada to može biti jedno jako zahtjevno, izazovno razdoblje i za roditelje i za djecu. Zbunjujuće. Jako, da, zbunjujuće. Tako da roditelji koji se žele uključiti mogu se za početak uključiti u seriju predavanja koja će biti organizirana u školama, na kojima će dobiti daljne informacije i o radionicama koju nazivamo takozvanom školom roditeljstva. To je ciklus od 5 radionica na kojima će roditelji zapravo dobiti nekakve informacije i moći će i također i podijeliti svoja iskustva o načinima kako postaviti granice u odgoju, kako razvijate odgovornog pojedinca u svom djetetu, kako komunicirati s djetetom, kako rješavati sukobe, kako podizati djetetovo samopouzdanje i samosvijest itd. Drugi projekt koji je zapravo nastao iz ovog projekta jer je uočena potreba za jednom nadogradnjom je projekt Iskra Plus. Taj projekt je također financiran od ministarstva, ali njega provodimo u suradnji sa Centrom za socijalnu skrb u Splitu. Radi se o jednom projektu u kojem roditelji se mogu uključiti na dva načina. Prvi način je da oni budu upućeni, odnosno dođu k nama na preporuku centra kada stručna služba centra uoči da bi roditeljima bilo korisno ili potrebno pohađati jednu takvu edukaciju. Dok se nam, naravno, druga grupa roditelja su roditelji koji se samostalno prijave na projekt kada čuju ili vide na našim stranicama na Facebooku i slično. Da se ocjene da bi im bilo dobro doći i poslušati. Znači, projekt je namijenjen roditeljima kojima je potrebna podrška u izvršavanju svoje roditeljske uloge. Znači, oni žele učvrstiti svoje roditeljske kompetencije i žele se zapravo naučiti nositi sa svim izazovima koje roditeljstvo za njih predstavlja. Te se uključuju u program od najprije 4 edukativne radionice koje se održavaju ovdje u našem prostoru. Na tim radionicama se također obrađuju teme, znači komunikacije sa djecom, zatim rješavanje sukoba, integritet djeteta, te uloga obitelji i odgovornost roditelja. Na tim radionicama zapravo mi potičemo da tijekom radionica, ali i nakon njih, sve ono što roditelji nauče da zapravo primjenjuju u svojoj obitelji. Nakon tog ciklusa od 4 radionice radimo jednu kraću pauzu, te se onda roditelji uključuju u radionice grupne podrške. Te radionice funkcioniraju tako da ista grupa ljudi koja se sad već onako dosta dobro poznaje, zapravo iznosi svoje probleme s kojima se susreće, te mi na zajednički način pokušavamo doći do konkretnih rješenja i svi zajedno učimo iz njihovih iskustava. Mi smo ove godine predvidjeli 3 grupe roditelja. Grupe imaju maksimalno do 10 sudionika i prva grupa je već otpočela s radionicama. Znači, i u tijeku su te radionice. Da, 2 radionice su već održane. Sljedeća grupa će biti u veljači sljedeće godine i posljednja u svibnju. I ja bih iskoristila zapravo priliku da pozovem sve roditelje koji misle da nešto ovako njima bilo korisno i koji žele zapravo dobiti neke odgovore na pitanja o roditeljstvu koja ih muče, da nam se slobodno obrate i da se prijave za jednu od sljedećih grupa, jer i ono što dobijamo od roditelja je stvarno dragocjeno i mislim da je korisno svakom roditelju. Pitanje je zaista puno. Evo, kad ste već spomenuli te izazove roditeljskoj kompetenciji, koliko je u današnjem vremenu i svim izazovima koje ono donosi teško ili stresno biti roditelj, po vašem mišljenju? Pa, po iskustvima koje zapravo čujete ovdje na tim radionicama. Pa zasigurno je izazovno, posebno što se je danas životni ritam sve brži i brži i često roditelji zapravo nemaju vremena na adekvatan način pristupiti svojem djetetu. Dolazi do mnogih problema u komunikaciji zapravo kada
I zbog nedostatka vremena, i zbog nedostatka znanja, i zbog nedostatka upravo ovakvih nekakvih programa koji bi osvijestili roditeljima potrebu za komunikacijom obitelji, za uspostavom nekakvih odnosa, za postavljanjem granica. Tako da sve ono što dobijamo i tu od roditelja zapravo nam pokazuje da takvih problema ima, ali da oni nisu nerješivi, da pače da zajedničkim radom možemo doći do nekih rješenja. Kad roditelji dođu na radionice, kad poslušaju predavanje i sudjeluju u radionicama, učite li ih onda strpljenju i toj drugačijoj komunikaciji? Pa postoji cijeli niz tema. Koji je najvažniji možda savjet koji dajete na radionicama? Pa evo, ja mogu reći primjer od baš radionice koja je jučer bila održana, u kojoj smo obrađivali temu komunikacije, u kojoj smo razgovarali o pozitivnim i negativnim primjerima komunikacije i o važnosti zapravo dvosmjernosti te komunikacije. I najvažniji savjet koji smo svi jučer izvukli iz toga je da budemo kreativni u načinima na koje komuniciramo sa svojom djecom, da zapravo ne odustajemo nikada od pronalaska nekakvih odgovora na sve ono što nas muči i što mislimo da muči našu djecu. Mislim da je to super savjet, ali ja bih samo još malo dodala da ih nekako uvažavamo. Dakle, djecu, iako su oni male osobe, osobe su sa svim svojim težnjama, željama, frustracijama ponekad i trebamo ih uvažavati na taj način. Na koji se način udruga zapravo financira? Kako vi funkcionirate po tom pitanju? Ima li tu poteškoću? Pa, udruga ima nekoliko izvora financiranja. Najprije od naklade za razvoj civilnog društva. Zatim financiramo se iz različitih projekata, ovisno o samom projektu. Trenutno dva projekta koja provodimo su financirana od strane Ministarstva za demografiju, obitelj, mlade i socijalnu politiku, ali radili smo i projekte koji su bili financirani od Ministarstva zdravlja i slično. Planiramo se uskoro uključiti u Erasmus Plus program, tako da očekujemo i financiranje po projektima od s te strane. Što se tiče suradnje, mi dosta blisko surađujemo već dugi niz godina sa ustanovama za odgoj i obrazovanje, te zdravstvo i socijalnu skrb, na način da neke projekte, kao što sam navela ova dva projekta, zapravo provodimo u suradnji s njima. Naišli smo na dosta pozitivan. U udruzi Mentor zapravo djeluje jedan cijeli tim stručnjaka. Možete li nam reći koje to profesije zapravo rade sa djecom i mladima, ali i roditeljima? Znači, tim stručnjaka obuhvaća pedagoge, psihijatre, sociologe koji su osim toga educirani u još nekim područjima za koja zapravo nastoje što više se približiti djeci i mladima i pomoći im na najbolji mogući način. Koji su vaši daljnji planovi? Koje biste još programe voljeli provesti, možda se promovirati u još nekim dodatnim granama? Pa za sad planiramo što duže provoditi projekte koje trenutno provodimo, budući da su one se pokazali iznimno uspješnima. Također, kao što sam već spomenula, nastojimo se probiti u neke druge smjerove, primjerice Erasmus Plus, u kojem zapravo želimo surađivati što više s mladima, možda na nekakvoj internacionalnoj razini. To je to. Želim. Za sada. Nismo to spomenuli, a čini mi se isto tako dosta važno da udruga Mentor nudi mogućnost psihološkog savjetovanja internetom. Uh-huh. Za sve one koji nas gledaju, a možda ne mogu doći u udrugu i reći ono što ih muči, fizički ne mogu doći tu, možda da im kažete nešto više i o tom dijelu. Da, znači na našoj web stranici postoji jedan kontakt obrazac koji bilo koja osoba može ispuniti anonimno. Dovoljno je zapravo napisati svoj email adresu kako bi mogli zapremiti odgovor. I tu može postaviti bilo koje pitanje koje muči tu osobu i naš tim stručnjaka će se potruditi da u što kraćem roku zapravo odgovori na sva njihova pitanja. Evo, možda samo da ovu priliku još iskoristite za sve one koji nas gledaju, roditelje, djecu i mlade koji imaju neke nedoumice, poteškoće, za koje osjećaju da ih ne mogu baš reći svima, možda da dođu da se obrate u drugu. Tako je, ja bih svakako iskoristila ovu priliku da pozovem sve one koji na bilo koji način se žele uključiti i u rad udruge i u projekte koje mi provodimo, da nam se svakako obrate. Postoji web stranica, Facebook, broj telefona, svuda smo non stop dostupni, tako da obratite nam se i dođite. Gospođo Jasna, hvala vam na ovom razgovoru. Hvala vama. Poštovani gledatelji, vrijeme je za kratki presjek tjedna.
Sikuli kao najznačajnije arheološko nalazište u Kaštelima svoj vrhunac doživljavaju prije nešto više od 2000 godina. Uvjeti za život su bili odlični. Siguran zaljev s blagom klimom, plodnim kaštelanskim poljem u sve veći nepresušni potok s pitkom vodom sa zapadne strane. Antička luka koja je danas potopljena bila je važna za nekadašnji morski transport. Arheološki odjel Muzeja grada Kaštela nedavno je na lokaciji Sikuli na Resniku dovršio istraživanje stambene prostorije u kojoj su prošle godine pronašli cjelovito očuvanu kamenicu. U tom helenističkom sloju smo definirali dvije prostorije kuće, jednu koja ima urušenje kupa, gdje možemo, koje inače to urušenje nas prati kroz cijelo naselje gdje smo istraživali taj u helenističkom sloju. I ispod tih urušenja kupa, nakon što smo digli sloj gareži, jer je u jednoj paljevini to sve stradalo, pronašli smo nekoliko čak cijelih amfora. Pronašli smo jedno popločano kvadratno ognjište. Dobro očuvane amfore, kuhinsko posuđe, ognjište načinjeno od kamenih ploča samo su dio nalaza iz bogatog sloja koji je prethodio destrukciji naselja u drugoj polovici 1. stoljeća prije Krista. Nastavljeno je istraživanje ulice naselja s istočne strane stambenog bloka 2, gdje je otkriveno dobro očuvano kameno popločanje i ulaz u prostorije objekata s istočne i zapadne strane. Dvije probne sonde otvorene su i u južnom dijelu naselja, bliže morskoj obali, no tu nisu pronađeni značajni ostaci. Oni su se bavili poljoprivredom, vjerojatno imali su i nekakve obrte, trgovinu, jer ima nalaze keramike koja je uvezena, neka je samo blizu uvezena sa Visa, sa Ise, ali ima i primjeraka da je iz daljeg, recimo te megarske, takozvane čaše za koje neke znamo po izgledu, po fakturi, po svemu da su uvezene sa istoka. Tako da taj dio, a i našli smo na zapadnom dijelu, na istočnom dijelu bloka kuća gdje smo istraživali ulicu, popločanu ulicu, što znači da su imali sve odlike jednog urbanog života. Stanovnici su se uz poljoprivredu bavili vinarstvom te maslinarstvom, čemu svjedoče pronađene gomile i prizide starih vinograda i konoba na padinama kozjaka. Tu su sačuvane drvene bačve, alati za obradu zemlje i vinograda. Oprema. Iz Muzeja grada Kaštela poručuju kako će i dalje nastaviti s istraživanjima na području Resnika jer očekuju značajne nalaze. Mi smo možda tek desetinu istražili cijele površine. Nadamo se da ćemo, ako ne do godine, ali da ćemo onda godinu iza toga nastaviti istraživanja. Još nas čeka puno posla jer mi znamo da postoje bedemi naselja. Tražimo vrata grada, tražimo njihovog groblja gdje su. Sve su to stvari koje treba i vremena i sredstava za pronaći. Nije tajna da je na području Kaštela život oduvijek bujao. Osnivanje grčkih kolonija Ise i Farosa te sve jači interes Rimske republike za ovo područje mijenjaju dotadašnju sliku i odnose snaga na ovom području. Ratovi s Dalmatima koji su nastanjivali srednjo-dalmatinsko zaleđe i predstavljali glavnu prepreku konačnom rimskom osvajanju utjecali su i na područje Kaštela koje tako postaje ključno za rimsko osvajanje Ilirika. Ministar znanosti i obrazovanja Pavo Barišić prilikom boravka u zgradi tri fakulteta u Splitu najavio da će sigurno poduprijeti ulaganje u zgradu Splitskog filozofskog fakulteta, te da će proračunskim sredstvima pokušati kupiti jednu zgradu u kojoj će biti smješten filozofski fakultet koji sada radi na 5 gradskih lokacija. Ako se sve uvjeti stvore, mi smo sad razgledali zgradu i nastojat ćemo u dogovoru sa sveučilištem, ako budemo mogli zatvoriti konstrukciju, da se to omogući, jer to je najveći fakultet koji je, eto, spletom okolnosti u dva navrata ostao bez svoje predviđene zgrade u kampusu. Ja sam, kad sam dolazio kao profesor prije 11 godina na sveučilište u Splitu, vidio prvu maketu filozofskog fakulteta.
Nažalost, evo, nisam doživio to u ulozi profesora, ali nadam se da će se ipak realizirati, jer Filozofski fakultet se kroz ovih 11 godina profilirao u jednu od najsnažnijih sastavnica sveučilišta u Splitu i svakako zaslužuje da dobije tu zgradu. Nastava za studente Filozofskog fakulteta sada se održava u više zgrada na različitim mjestima u Splitu. Dekan Filozofskog fakulteta Aleksandar Jakir potvrdio je kako se pregovara o kupnji zgrade Brodo Merkura na Splitu 3 za tu nakanu, kojom bi se u cijelosti riješio problem ne samo za 1500 studenata Filozofskog fakulteta i 10 njegovih odsjeka i jedne samostalne katedre, nego i za rektorat Splitskog sveučilišta. Rektor Splitskog sveučilišta Šimun Anđelinović položaj Filozofskog fakulteta nazvao je egzistencijalnim problemom sveučilišta. Ja ću vam samo reći, kad smo išli kolega Jakir i ja u Zagreb, ja sam mu rekao da ćemo ja i on moliti sve dok se to ne riješi. I nas neće spriječiti ni dvije ponude, ni tri ponude, nego naša vjera u naše studente, u naše programe i naše sveučilište. I mi ćemo se boriti za ono što smatramo da student iz ove regije zaslužuje. Student koji je nasljednik jednog duhovnog znanja, jednog Marulića i svih drugih ovdje koji su živjeli, oni moraju dobiti najbolje uvjete za svoje studiranje i mi ćemo to napraviti. Anđelinović je istaknuo kako će Splitsko sveučilište lokacijom na predjelu Klanac u Solinu te lokacijom budućeg studentskog kampusa na Klisu poduplati smještajne kapacitete, odnosno spavaonice za studente. Evo kako je to komentirao ministar znanosti i obrazovanja Pavo Barišić. To je vrlo lijepa inicijativa koju je uprava sveučilišta u Splitu pokrenula i ja sam osobito zahvalan ovim gradovima koji stavljaju na raspolaganje sveučilištu takve prostore. To je jedna vrlo lijepa inicijativa da se onda zapravo prepoznaje uloga sveučilišta u ovakvom mjestu. Split je uvijek bio jedan multikulturalni, kozmopolitski grad sa jednom posebnom, to sam osjetio kroz ove godine kao profesor, s posebnom potrebom isticanja u izvrsnosti. U svemu je to dokazao, od glazbe, sporta do svih drugih disciplina, a ja se nadam da će i u znanosti to potvrditi. On je i sada drugo sveučilište po veličini u Republici Hrvatskoj, ali po određenim kapacitetima svakako ima pretpostavke biti i nosivo i vodeće, ne samo u Hrvatskoj nego u ovom dijelu Europe. Sveučilištu u Splitu treba 3000 smještajnih jedinica i to je na razini EU standarda. Splitsko sveučilište tako će ovim zonama u Klisu i Solinu osnovati ljetnu školu na razini sveučilišta, gdje će strani studenti dobiti nastavu i boravak na Splitskom sveučilištu. Ministar Barišić će tijekom današnjeg boravka u Splitu održati sastanak s upravama sveučilišta u Splitu i Brodo Merkura. U slučaju da se kupi zgrada Brodo Merkura za potrebe Filozofskog fakulteta, svi se nadaju kako će se postići jedna realna i prihvatljiva cijena. Reprezentativan izbor recentnih radova suvremene japanske grafike obuhvaćen je u skupnoj izložbi kroz 60 radova, čak 29 suvremenih japanskih grafičara. Iako im se radovi razlikuju u izričaju, stilu, boji, tehnici, a oni sami pripadaju različitim generacijskim krugovima, pa su tako neki rođeni 80-ih godina, a neki 40-ih, svi su oni vjerni tradiciji grafičke produkcije, a dio su i Split grafika, među Narodnog bijenalea. Na toj su prestižnoj manifestaciji izlagali od 2003. do 2015. godine. Pa Split grafik u istinu jeste dio te svjetske obitelji grafičke, da tako nazovem. Jedan je od najuglednijih, ne zato što ga mi radimo, nego činjenica, to se može vrlo lako danas sve vidjeti na internetu. Tako da uz krakovski bijenale, bijenale u Tokiju, još neke manifestacije grafičke u svijetu, Split grafik je zbilja u samom vrhu, a o tome svjedoče i ove grafike ovdje i po najbolji kako japanski, tako i drugi svjetski umjetnici koji se prijavljuju i koji izlažu na Split grafik bijenale. Izrazito suvremene japanske grafike duboko promišljaju tehniku grafike, ističe kustosica izložbe Marina Petit, a referirao se na prirodu i japansku kulturu poput kabuki teatra, pa sve do potpuno apstraktnih litografija i mezotinti. Jedan od zanimljivijih radova na izložbi je i onaj Masahira Fukude, koji je svoju fascinaciju Splitom naglasio svojim prepoznatljivim crvenim figurama.
Iza mene se nalaze radovi koje je umjetnik Masahiro Fukuda napravio 2005. godine kada je posjetio Split. Radi se o motivima grada Splita kao što je kazalište, vijećnica, peristil. On je bio tako fasciniran Splitom da je napravio čitavu jednu grafičku mapu koja se zove Love Relation Split. Split Graphics s godinama se profilirao kao izniman međunarodni kulturni događaj, no nažalost, iako prepoznat i cijenjen u svijetu, kod kuće Split Graphic nije uspio dobiti niti vlastite prostore. Voljeli bi da zapravo konačno možemo napraviti ono što je sama ideja Split Grafika. To je da imamo dobru manifestaciju, reprezentativnu, da imamo uvijek lijepe grafike što imamo. Sad, jedina sljedeća stvar koju bi stvarno željeli da se konačno ostvari, a to je da imamo neki prostor, jer mi zapravo postojimo samo virtualno. Kad nam dođu gosti, kao što su bili recimo i ovi Japanci, neki drugi ugledni gosti, profesori, umjetnici, uvijek pitaju kad ćemo ići u Split Grafik. Split Grafik ne postoji. Iako im dakle institucionalna potpora izostaje, u Split Grafiku ne odustaju, već s poletom i energičnošću najavljuju nove projekte. Sljedeći tjedan također u galeriji Studio Naranča otvaramo izložbu isto u sklopu Split Grafik Bienala poljskog umjetnika Krištofa Tomalskog. On je suvremeni umjetnik iz Krakova i profesor na Krakovskoj akademiji, te također pozivamo sve gledatelje da posjeti i otvorenje i tu izložbu. Izložbu na tragu japanske tradicije suvremenosti može se u prostoru stare gradske vijećnice u Splitu razgledati sve do 9. prosinca. Bilo je to sve što smo pripremili za danas. Do sljedećeg tjedna. Lijep pozdrav!